Evo ga, već sam uključio sat. Ajde, idite, jebi ga, zapričam se. Ovo moram sve na jedno mjesto. Evo ovdje za dvogled. Evo, stavit ćemo tu. I ovo zatvoriti. Neće da uđe dole, imat ćemo drugu tehniku, stavit ćemo li još jednom. I staviti unutra. Evo ga, pa će onda kasnije to sortirati, sad bacamo ovdje. A ovo su ove ubadače i to od ovih lopti. To isto moramo. Pentax. Pentax, ovo je bilo ovaj, ja mislim da se to zove. Pogled. Upute za upotrebu. To je ovaj što je H1 što mi je poslao ove stvari. I ovdje ugovor je stavljen. Telekom. Darin Čičale. Hađera. Nenad. Evo ga. Stavit ćemo to ovdje. I stavljamo to dole. Krčimo pomalo. Rekao sam da ove... To ćemo staviti na radijator ovdje gdje je pumpa. To smo mi pokušali, ja i snaša, ono pumpa ima ne Bog na pumpu jebot. Pa smo mi dole onda. Hrvatske planine, planinarsko-turistički vodič s atlasom, Dr. Željko Poljak. Eto, tu već se spremamo. Evo da vidim šta je ovdje. Tumač znakova, Metljika, to je Slovenija, ovo su, mislim da je Žumberačko gorje, tako je, Žumberačko gorje i gore moramo otići. Evo ga, tu ovo trebalo biti potpisano, mislim, tako je, 17.9.2014. Stavljamo to tu. Evo ga, tu imamo Psunj. Izlazi iz doma na Kalniku, Šička, Plješevica, Japetić, Samoborsko gorje, to je... Tu su lijepe. U hrvatskim planinama u pohode Medvednica. Ala Sljeme, evo ga Žičara, evo ga to. Samobor, ajmo dalje, južni prilazi Ivanščici, to je iznad Lepoglave gore, gledao sam je jeboje ja. Ivanščica, Cesargradska gora, Središnji Papuk, usponi iz Velike, šta je ovdje, planinski dom na Risnjaku, to već idemo na Velebiti, joj, što je doktor Josip Šloser, prvi predsjednik HPD-a, liječnik i osnivač hrvatske botanike. Vrh Risnjaka zimi. Lovnik i Litorić, Čičarija, ko je ovaj, Komuščica, Degenije, Velebitike i njezin otkrivač Arpad Degen, 1886-1934 je slika cvijeta je na koricama knjige, ova mi ispada, koricama knjige, znači ovo je prvo gore, evo, Degen, znači Silvije Degen, on je to Njemac, Degen znači mač, činim se. Škarpe na Velipskom vapnencu, planine Kezadreći, kako se to kaže. Pero Zoranić, 1508-1569, upitnik rad, naslovna stranica Zoranićevih planina iz 1549.
Kotao između varnjače, krajačevog kuka i crikvene. Sve to doktor predsjednik mora znati. Pogled s visočice na liku. Tu sad prepoznah ovo gdje smo mi bili, Dolac, Stap i Simlićeva Stapina. Vedemo malo nazad, planinsko sklonište u Šugarskoj dubini. Crkva Majke Božje na Velikom rujnu. Ovdje ovaj Poljak, to je pisac, mislim, tako je Željko Poljak. Evo kako momak izgleda. To se vi privucite. Čučevac iznad Stapa. Elementi. Planinsko sklonište u Visočici, to smo rekli. Uzdužna staza po Primorskoj padini. Skupina Vaganski vrh, Sveto brdo. Južni Velebit s mora. I vidite vi kako se to, ma nemoj mi ispadati, jevate. Dobro, to sam vam samo htio malo duševiti, kao i sebe. Stavljamo tu. The Hells of Justice, to kad sam bio u... kako ćemo to... For Helen, Michelle and Cheryl, women who love me with no question. Anonymous, izreke neke. If the to je halls of justice. Is the halls of justice the only just in the hall of justice the only justice is the halls. U rupi pravde jedina pravda je rupa. Francis Bacon. Revenge is a kind of vile justice, which the more man's nature runs to,